Prema nama, prema nama. Da, ja nisam prijavila. Ili nema ovdje Zoom? Evo. E, čekaj, ćemo otići gore pa da uvatimo kako dolazi. Kud idemo? Idemo se pustiti. Prvi tamo. Sretno van. Hvala. Evo, može. Bravo. Evo, može. Jure, može, evo. Prima predaja vlasti danas. Je, evo. Nakon 4 godine časnog mandata, nakon 4 godine časnih da smo mogli služiti našim sugrađanima, došlo vrijeme da se rastanemo. Upravo smo novome gradonačelniku, gospodinu Zoranu Paunoviću, predali dokumente i sačinili zapisnik o primopredaji na istovjetan način kao što smo i napravili i primili prije 4 godine. Tom prigodom ja sam mu zaželio sreću i uspjeh i ja vjerujem da će naredne 4 godine koje su ispred njega biti u prilici da od našeg grada napravi ljepše i bolje mjesto. A kakav grad mu ostavljate? A ja mislim, ipak malo bolji, ljepši, uređeniji i kulturniji nego što je bio prije 4 godine, ali jedno je sigurno, svakako ostavljamo punu blagajnu sa 33 miliona kuna na računu i stoga ja se nadam da će znati pametno sa njima i ubrati. Dobro, evo, u svoje osobno ime pozdravio sam dobrodošlicu novom gradonačelniku i njegovoj zamjenici. Kao što je gradonačelnik prije istaknuo, ostavili smo punu gradsku blagajnu, preko 30 miliona kuna na računu, što je više nego dovoljno za realizirati projekte koje smo slagali u našem mandatu. Veliki dio projekata, pogotovo u komunalnoj infrastrukturi, je ostvaren. Međutim, imamo veliki dio započetih projekata za koje se ja nadam da će ova gradska uprava odgovornim gospodarenjem dovesti do kraja. Dobar dan svima. Ja se odmah na početku ispričavam. Mi smo očekivali da će ovo biti operativni sastanak kako je to u drugim gradovima bilo. Međutim, dosta brzo je završilo, tako da smo si dali malo vremena da pogledamo svu dokumentaciju koju smo dobili prilikom primopredaje. Naime, nama je odmah cilj baciti se na posao, obaviti razgovore sa gradskim pročelnicima, kao i sa direktorima gradskih tvrtki, sa ustanovama, te vidjeti sve što je vezano za njihov rad, za tekuće projekte. I cilj nam je zapravo što brže da gradska uprava profunkcionira. Neke stvari smo očekivali u izvješćima, neke ćemo dobro analizirati i treba ih dobro analizirati. I kao što sam ono već rekao na našim društvenim, na mojim društvenim mrežama, do mene je dosta niz prigovora od strane građana o nekakvim potencijalno spornim odlukama koje su donesene zapravo u posljednje vrijeme. I ja tu apeliram, odnosno želim jasno reći da niko neće zlouporabiti taj prazni prostor koji se događa prilikom smjene gradske vlasti. Mi ćemo dobro proučiti jesu li te posljednje odluke u skladu sa pravilnicima i onda ćemo vidjeti i odlučiti što i kako dalje. I ono, kao što sam rekao, nećemo ništa lomiti preko koljena. Pred nama je sezona. Moramo se čim prije i čim bolje organizirati. Svi zaposlenicima u gradu, u gradskim tvrtkama i ustanovama, kao što sam rekao, na društvene mjere, želim na neki način poručiti da smo svi tu za dobrobit svih naših stanovnika i ono što nam je imperativ da poboljšamo uslugu u gradu kako bi zapravo i život naših građana bio kvalitetniji i bolji. Za vas možda informacija, mi namjeravamo komunicirati sa medijima o nekakvom redovnim terminima i to ćemo nastaviti određenom dinamikom koja bude odgovarala i nama i vama. Isto tako ćemo imati redovite sastanke sa građanima i to je nešto što želim zapravo poručiti ovom prilikom, da dolazi vrijeme vlasti koja je zapravo u potpunosti otvorena i prema medijima i prema građanima.
I evo, to je sve za danas, krećemo s poslom. Evo, dobro dan još jednom svima. Mi smo imali u planu da sad govorimo obo dvoje. Prošli smo, kako je Zoran rekao, svu dokumentaciju, barem onako na brzinu, kroz ovih sat vremena kad smo vas odvodili. I u biti, isto što je Zoran rekao, neke stvari nismo očekivali, neke jesmo, moramo se sad detaljno prepustiti proučavanju i o svim sljedećim koracima bit ćete vrlo brzo obavljeni. Znači, konstantno će biti komunikacija s medijima, tako da evo, i građani će biti blagovremeno o svemu informirani.